Poštovani gledatelji Panorame Zagrebačke županije, želimo vam dobar dan. Ostanite s nama i pogledajte što smo vam pripremili. Na početku današnje panorame odlazimo u grad Dugo Selo. Kreditnim sredstvima u Dugom Selu se grade nogostupi. Radovi na izgradnji kanalizacijskog sustava trebali bi završiti u svibnju. Dvije godine od početka pandemije saznali smo svaki treći stanovnik Dugog Sela prebolio koronu. Grad dobio bezuvjetno mišljenje državne revizije. Braniteljske udruge tražile od grada dodatni prostor. Nakon dvije godine ponovo održan fašnik. Kreditnim sredstvima grad Dugo Selo izvodi radove na izgradnji, odnosno asfaltiranju više nogostupa. O radovima gradonačelnik Nenad Panijan kaže. Da, kao što možete vidjeti, ovdje u Lovretićevoj ulici prema crkvi nogostup je gotov. Najzahtjevniji dio su bili parapeti prema susjednim česticama. Nogostup je asfaltiran i gotov. Ono je u Ivana Gorana Kovačića, je pred pripremom za asfaltiranje. Tu se čeka samo vodovod i odvodnja Zagrebačke županije da preispita novi vodovod koji je tamo i slijedi asfaltiranje. Kao što znate, većina građana vidi da se gradi u Rugvičkoj. To je vrlo zahtjevan nogostup jer je uz glavnu cestu prometnicu i moramo riješiti putne grabe i nove jame kroz koje će ići oborinska odvodnja i on će biti tijekom ožujka mjeseca gotov. Tada već, ja mislim da idući tjedan se kreće na Šaškovečku nogostop i zadnji, najzahtjevniji nogostop u Ostani kreće zadnji. Ja se nadam da do kraja četvrtog mjeseca će biti gotovi svi nogostupi, ako ne onda do kraja petog. Ali to je onaj samo početni dio koji je još od prošle godine zaduženje, a nakon toga slijedi nogostup u Zagrebačkoj ulici. Jučer sam vidio projekt, južna strana, od ulice Vatroslava Lesinskoga pa skroz gore do Kopčevca. Što se tiče nogostupa, u Domjanićevoj imamo EU projekt biciklističke staze, komplicirano je i zbog samog doma zdravlja i novih zgrada koje se tamo rade i neki preinaka u projektu u Domjanićevoj ulici, ali i on ide polako prema kraju, tako da do proljeća ćemo imati 6 nogostupa gotovih i još jedan preko ljeta, 7 nogostupa u ukupnoj dužini preko 4 km. Nakon što je proteklih dana na području grada otvoreno nekoliko gradilišta na izgradnji i rekonstrukciji sustava odvodnje otpadnih voda kroz EU projekt Rugvica Dugo Selo, posjetili smo dio gradilišta u društvu gradonačelnika Nenada Panijana. Ovdje smo u Šaškovečkoj ulici, vidite iza mene bagere. Najzahtjevniji dio odvodnje u ove tri godine je sam Martin Breg. Zbog uskih ulica, novog stanovništva, prometa, bilo je problema od Domobranske, Martinske, Kozinske i sada na kraju Šaškovečke koja je trenutno zatvorena za promet, ali napokon se sve bliži kraju. Znam da su stanovnici ogorčeni zbog puno blata i zbog teškog prometa po ulicama, ali vjerujte mi, uskoro kreće asfaltiranje svih ulica. U dogovoru smo sa VIOZŽ-om i sa investitorom i sa izvođačima radova da onaj dio koji oni pokrivaju, oni asfaltiraju, a mi ćemo nadoknaditi ostatak, tako da će većina ulica, čak i one koje nisu bile asfaltirane, biti asfaltirana u sljedećem razdoblju, idućih mjeseci pol do dva, tako da se strpite još malo i Martin Breg će biti sasvim drugačije mjesto za život nakon što ovu svu komunalnu infrastrukturu ugradimo. Neće, nažalost, moći imati svi, ali u sljedećem razdoblju ćemo raditi i na tom problemu da svi koji mogu pod bilo kojim uvjetima dobiju i kanalizaciju, a vodovod većinom imaju svi. Osim u Šaškovečkoj, izvođač radova Eurko trenutno radi i u ulicama Vinogradarski put i Novo Brdo, kaže gradonačelnik Nenad Panijan. Sa Eurkom smo održali sastanak prošli tjedan o dinamici radova što se tiče same odvodnje. Sljedeće, velim, nakon Šaškovečke još imaju 2 km odvodnje osnovne linije i priključaka i nakon toga idu završni radovi, to su asfaltiranja koje su isto prilično zahtjevna. Onaj dio koji neće Eurko, to ćemo napraviti mi iz sredstva za održavanje, tako da će većina ulica u kojima postoji stanovništvo i kanalizacija biti asfaltirana i dovedena u normalno prometno stanje. Na području grada Dugog Sela u sklopu istog projekta zajednica od 8 izvođača izvodi radove u Osječkoj ulici gdje je planiran rok završetka radova 20. ožujka. Do tog datuma trebali bi završiti i radovi u ulici Ivana Gorana Kovačića s pripadnim odvojcima ulici Marina Držića, ulici Petra Berislavića,
nakon čega će uslijediti obnova prometnica. U Zoričevoj se obavlja rekonstrukcija vodoopskrbnih priključaka. Završetak je planiran krajem travnja, nakon čega će uslijediti obnova pristupnih površina ulazima u dvorišta. Radi se i u Bjelovarskoj ulici, Mihanovićevoj ulici, Antuna Gustava Matoša i Omladinskoj ulici u Velikoj Osrni. Sve u svemu vodovod i odvodnja najavljuje do svibnja završetak većine radova, no treba podsjetiti da su rokovi završetka pomaknuti za gotovo godinu dana. Da, radovi su trebali biti gotovi, no međutim zbog različitih problema sa ugovorima, sa izvođenjem radova, sa problemima u Rugvici i u Dugom Selu, to se odužilo nekakvih 8 mjeseci, zbog vremenskih uvjeta, pa prije toga zbog potresa, zatim nedostatka radne snage, a najviše zbog COVID-a, to se malo odužilo, no međutim ove godine garantiraju, sad bi trebalo do ljeta biti gotova većina radova, do kraja godine još se zbog pročistača, i zato bih molio sve one koji nisu dobili papir da mogu se priključiti na kanalizaciju iz svojih kućanstva, to ne rade. Naime, ako nije priključena na osnovnu liniju, kanalizacija će se zatvoriti i imat ćemo samo problema. Grad je dobio izvješće o obavljenoj financijskoj reviziji Državnog ureda za reviziju. U obrazloženju, punom pravnih i financijskih izraza, najvažnije je izdvojiti da je grad dobio bezuvjetna mišljenja, kaže pročelnik za financije Dejan Dragičević i pojašnjava što to zapravo znači. Za 2020. godinu napravljena je revizija Državnog ureda za reviziju grada Dugog Sela, odnosno rađena je revizija financijskog poslovanja grada Dugog Sela. Revizija je trajala jedno 7 mjeseci, to je bilo u 2021. Ponavljam, odnose na 2020. godinu i dobili smo, dakle, revizija je rađena u dva smjera, o usklađenosti našeg poslovanja sa zakonskim aktima, pravilnicima i propisima, te o financijskom izvještavanju. Oba dva ta smjera mi smo dobili bezuvjetno mišljenje. To znači, dakle, da nalaz revizije nije imao nikakve zamjerke na poslovanje Gradske uprave grada Dugog Sela. Možemo zaključiti, dakle, da je ta 2020. za koju je revizija rađena, da su zaista svi akti, financijski akti grada, izvršenje proračuna, izvještaj o primicima i rashodima, funkcijska klasifikacija rashoda, izvršeni i obavljeni, dakle, u najboljoj mogućoj mjeri, u potpunom skladu sa zakonskim propisima, s aktima i sa pravilnicima. Ono najbitnije da je odluka o izvršenju proračuna u skladu sa zakonom, da je ona valjana i, dakle, da je Državna revizija kao takvu prihvaća. 25. veljače 2020. otkriven je prvi slučaj korone u Hrvatskoj. Od dvije godine borbe protiv korone razgovarali smo s načelnikom stožera civilne zaštite grada Dugog Sela Nikolom Tomincem. Mogu reći da tijekom tih dvije godine su sve službe maksimalno kvalitetno radili, iako je bilo u početku dosta lutanja, osobito oko propusnica i pitanja cijepljenja i svih ovih ostalih stvari koje su bile nama nešto novo, ali smo se vrlo brzo u suradnji sa ostalim strukama usaglasili i krenuli dalje. Načelnik stožera pritom je zahvalio svim pripadnicima civilne zaštite i čestitao im Međunarodni dan civilne zaštite 1. ožujka, te prvi put otkrio zanimljive podatke o broju oboljelih u dvije godine. Na području Doma zdravlja Dugo Selo imali smo ove dvije godine 9273 novoboljele osobe, i računamo da na grad Dugo Selo otpada od toga broja oko 6.500 ljudi. Kada govorimo o umrlima, mi smo tijekom 2020. godine, za ovu godinu još nisu statistički podaci obrađeni, imali 180 umrlih ukupno. Računamo tu da je negdje između 5 i 10% otprilike broj umrlih od korone ili sa koronom. Kako i dalje umire značajan broj osoba, Nikola Tominac je iskoristio prigodu i pozvao posebno starije osobe da se ipak cijepe. A opet na temelju statističkih podataka o broju umrlih, najviše nam umiru stare osobe koje nisu cijepljene. Zato ih molimo da što prije obave tu svoju dužnost kako bi spriječili teže posljedice, nažalost, i smrt. Virus i dalje traje, brojke su dosta visoke, i zato apeliram na naše sugrađane da se drže svih propisanih mjera, da ne ulaze tamo gdje su velike gužve, tamo gdje ljudi ne drže se minimalnih mjera, ne nose maske, osobito u javnom prijevozu, raznim druženjima i sl. Nadamo se da će korona uskoro prestati i da ćemo se vratiti jednom starom, normalnom načinu života.
Predsjednici tri dugoselske braniteljske udruge, HVIDRA-e, Crne Mambe i Hrvatski vitezovi Stanko Elez, Anđelko Vižantin i Damir Mesić, održali su radni sastanak s gradonačelnikom Nenadom Panijanom i njegovom zamjenicom Jasminkom Kokot-Bambić. Dosadašnja suradnja s udrugama ocjenjena je dobrom, a posebno obilježavanje 30. obljetnice oružanih snaga za područje bivše općine Dugoselo. Upravo zbog bolje suradnje i u buduće želi se oformiti koordinacija braniteljskih udruga s područja Dugog Sela, Brckovljana i Rugvice. Došli smo do jednostavno inicijative da napravimo jednu koordinaciju koja neće imati pravnu osobnost, ali će zastupati udruge u zajedničkim interesima, kao što je spomen obilježje, Dan branitelja, prvenstveno za bivšu općinu Dugo Selo, i tehnikali oko toga, znači da se mogu rješavati kroz nekakve zahvalnice, ali o tome mora donesti općinska i gradsko vijeće određene odluke. Razgovaralo se i o gradnji spomenika, ali i o činjenici da braniteljske udruge, osim Doma branitelja, trebaju dodatni prostor za opremu i okupljanje. Pronađeno je i rješenje u prostoru takozvanog atomskog skloništa. Činjenica da mi imamo gore dom ovoga branitelja koji je napravljen, stavljen u funkciju, ali tamo su uredi. Ono što je nužno, s obzirom da su mi generacije ljudi koji polako zalazimo i u treću životnu dob, a okupljamo i ljude sa invaliditetom, jedna od naših zajedničkih aktivnosti su i ta nekakva sportska druženja, za što su nam prostori, evo i ovoga prostora ovdje gdje se nalazimo, atomskog skloništa, takozvanog u gradu Dugom Selu, za upražnjavanje određenih sportskih aktivnosti će biti super, a isto tako da možemo u pokrajne prostorije deponirati određenu opremu koju imamo, a sad trenutno nam se nalazi gore po kancelarijama i tako. Da, nismo još ušli jer prvo treba naravno riješiti pravnu regulativu, grad mora riješiti putem ovoga određenih ugovora sa nama, znači pravnu proceduru prepuštamo stručnim službama grada koje su to dužne odraditi da bi mogli mi to imati na korištenje, to će riješiti oni u nekakvom vjerovatno skorijem vremenu, da će to biti mjesec dana, mjesec i pol dana, vjerujemo da hoće. U glazbenoj školi Dugo Selo skladatelj Dario Cebić upriličio je svjetsku premijeru simfonije broj 12 Space, za koju je nedavno primio dva velika priznanja, za osvojena prva mjesta na festivalima u Španjolskoj i Portugalu. Čuli smo kako se zove prava izvedu 12. simfonije, ja bih spomenuo soliste, to su Božidar Ljubenko na orguljama, Robert Mihovilić bas gitara, Sandro Šekutor ton majstor, majstor studija, jo. Zatim Nebojša Sao pek električna gitara i Leo Dokša, on je pripremio video. Za ovo djelo dobio sam dvije nagrade, jednu nagradu, odnosno prvu nagradu u Barceloni i u Lisabonu. Na početku je bilo predviđeno da se premijera napravi u Beču, ali ja sam evo ipak odlučio da bude u Dugom Selu. Mislim da je vrijeme da se jedno takvo djelo konačno prikaže i u našem gradu. U petak su uz promociju Smrdljivog Martina i izložbu maski ključeve grada preuzele maškare, a gradonačelnik je poručio da čuvaju gradsku blagajnu. Nadam se da će mi te ključeve taj ključ vratiti neoštećen i da će mi gradska blagajna biti neoštećena, jer mogu se pohvaliti, tj. Možemo se pohvaliti da smo dobili mišljenje financijske revizije, bezuvjetno mišljenje, sve pare su na broju, niko nije lago, niko nije varo, ne mogu ni sam vjerovati. To nije faštička. To nije faštička, imamo i dokaze, ali danas mi inak niko ništa ne vjeruje kao što mi inače ne vjeruje. Faštička događanja održana su u nedjelju. Nažalost, zbog lošeg vremena, program se umjesto na otvorenom održao u dvorani preporoda. Uz Magic Leona i Klauna Zvekana, face painting za djecu koja se nisu maskirala i pjesmu grupe Nova, posjetitelji su ispunili dvoranu do posljednjeg mjesta. Najviše pozornosti, kao i obično, izazvale su male maškare, pa je Faštički sud imao tešku zadaću nagraditi troje najboljih među 60 prijavljenih za natjecanje. Najbolji su dobili slatke poklone, slastičarnice, jagoda i čokolada. I imate 500 kuna, to vam je čak i torta nekako, znate, dečke. Jel bi te mogli pojesti? Da. Crve kapice se bude isto zasladila u jagodama i čokoladi kao... Gdje je mama? Mali dinosaurus. Kaj si, ti nisi reptar, ti si neki ovaj pitomik je travu jede. Ja ne znam jel mu mogla raketom poletjeti kad se ona tuče ovih kolača koliko bude dobio u jagodama i čokoladi. I još jedanput čestitke svima onima, dakle, koji su u ovogodišnjem izboru bili najbolji, ali čestitke i svima vama koji ste došli, prijavili ste i svaka vam čast.
Puno lakši posao bio je s odraslim maskama jer ih je bilo manje, no najbolja skupina je ona sindikata umirovljenika. Na kraju je tradicionalno osuđeni Fašnik za sve što je počinio stanovnicima Dugog Sela u prošloj godini, no ovog puta nije spaljen ni obješen, već je u skladu s visokim komunalnim standardom ekološki zbrinut. Da ne bi dalje zagađivali karbon dioksidom atmosferu i monoksidom, odlučili smo ga zbrinuti jer on otpad nije smeće, nećemo ga baš tako zvati, nego ćemo ga zvati jednim otpadom i spremiti ga za buduća vremena. Pa ćemo ga zamrznuti u jedne vreći za otpad i vidjeti za 100 godina možda se oporavi, možda onda ne bude kriv. Do sada je jednoglasno kriv. Bilo je veselo, na kraju se i zapleselo, ali najvažnije je da se nakon godinu stanke zbog korone Fašnik ipak održao. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas u panorami Zagrebačke županije. Hvala što ste bili s nama i gledajte nas ponovno sljedeće srijede u ovo isto vrijeme. A do tada, srdačan pozdrav!